Drugi dan drugog saslušanja svjedoka za tragediju koja je u hidroelektreni u Plati još 2019. odnijela tri mlade života, u svjetlu novih svjedoka i novih detalja. Prvi u sudnicu ušao Dragan Barbir, tada inspektor rada koji je nakon tragedije pozvan na mjesto događaja. Da ja imam dvije odgovorne osobe, izvođač radova, gospodin Vučić, i ispred HEP-a odgovorna osoba Mato Miško. Gospodin Mato Mišković je ujedno i direktor HEP-a, hidroelektrana je u Platu, i plan evakuacije i spašavanja, kojeg ja imam ovdje sa sobom, je također njegov. Napetost u sudnici počela je rasti kada su tenzije podigli branitelji okrivljene šestorke. Prvi na redu pitanje je postavljao Joško Čeh, odvjetnik prvookrivljenog Mata Miškovića. Gospodine Babir, da 50 godina postoje gorive ploče nad glavama tih ljudi. I da niko nije se okrenuo od toga. Dok nisu poginuli ovi ljudi i dok se nije sve... Slažem se, u potpunosti s vama. Svi koji uđu u pogon, prolaze pored tih ploča. Ja ne znam kakve su bile prije. Ja nisam nikad bio u elektronni plan. Ja, vi ste saznali poslije, sad to nije. Kada su dužnosti, ovlasti, osobe za koje vam je prezentirano? Nije mi prezentirano... Nije prezentirano kad ste napisali da vam je prezentirano upravo ovaj papir koji ga drži u ruci. To je papir u kojem je on imenovan, pričavam se... Okončana situacija. Ne samo okončana situacija, nego ovaj. Čedo Prodanović, odvjetnik okrivljenog Nikole Rukavine i Gordan Preglej, kao odvjetnik okrivljenog Željka Starmana, inzistirali su na imenu odgovornih osoba. Da je tvrtka HEP rekla da je odgovorna osoba sekretarica gospodina Miškovića... Odgovor. Vi bi ju tretirali odgovor. A kako ću drugčije? Pa imate vi neka svoja znanja, neko svoje modele? Imam ja znanja. Metode postupanja, utvrđivanje odgovornosti. Ima. A zašto ste tamo uopće bili? Pa zato što sam... Da čujete ko će vam šta reći, ko je odgovoran? Ne. Ili to vi trebate učiniti? Pa ne, nego sam dobio na uvid sve odgovornosti koje mi je dala tvrtka HEP i firma Spegra. Ko je bio nadležni inženjer na tom radilištu? Ko je bio nadzor u tom? Pa sad se opet moram ponavljati. Dakle, gledajte. Samo gledajte, nemojte mi... A ne znam, evo, ne znam. Ne znate. Ne znam, evo, ajde. Dobro, da li znate ko je bio ovlašteni predstavnik pogona? Ne. Ne znate. Ne znam, kad nisam dobio podatak... Sve je to bio gospodin Pero Miletić, zato vas to... Pa ne znam, ja to nisam dobio. Ništa to niste vidio? Ne. Opomenu je sudac Lučić uputio i odvjetniku Zvonimiru Hodaku, koji je svjedoka nazvao pročitanim. Ja pročitam. Bez komentara. Ja vam zahvaljujem. Gospodine Hodak, prestanite vrijeđati svjedoka. To nije vrijeđanje. Po meni je samo konstatacija. Za kraj se svjedoku obratio i petookrivljeni Miljanko Vučić, kojem nad glavom vise teške optužbe. U njegov se istup uključio i otac poginulog Davora Poznijaka. Oprostite, ali nadam se da možete imati razumijevanja za moje ovakve reakcije zbog toga što sam brutalno optužen za nešto što bi pogodilo svakog. Nije vas svjedok optužio. Svjedok je podignuo kaznenu prijavu. Dakle, ali sva sreća moja što on neće donositi presudu. Nadam se. Molim vas, ne imputirajte ništa Odvjetnici Čeh i Prodanović uložili su primjedbe na iskaz svjedoka, koji je prethodno podnio i kaznenu prijavu protiv dvije osobe koje smatra odgovornima, Mata Miškovića i Miljanka Vučića. Obrana okrivljenika pridružila se primjedbama, a pred naše kamere stao Gordan Preglej. Dolazimo polako do onoga što smo mi u startu znali, a da smo i ukazali na samom početku postupka. Mislim da ljudi koji sjede ovdje ne bi trebali sjediti i da su zaobiđeni ljudi koji bi ovdje trebali biti. Ako je iko kriv za tu tragediju koja se dogodila. Vjerujete li onda da će u danima pred nama biti još ključnih svjedoka? U danima pred nama će biti još ključnih svjedoka. Svjedoci, se navodi Pregli, vrlo kvalitetno ispituju, što traje i po nekoliko sati. Siguran je kako će ovakvih setova još biti, no hoće li biti potrebno provoditi nova vještačenja i dalje ostaje otvoreno pitanje. Jedino što je u ovom trenutku sigurno jest da će okrivljenici na iznošenje obrane morati čekati još neko vrijeme.